Milorad Nadoždin, predsjednik aktiva direktora osnovnih škola u Hercegovini, rekao je za Herceg televiziju da su prosvjetni radnici u Hercegovini još uvijek u šoku zbog tragedije koja je pogodila Beograd, Srbiju, ali i cijeli Balkan. Nadoždin je poželio brz oporavak povrijeđenim učenicima i nastavnici. Šira društvena zajednica i prosvjetni radnici treba da povedu više računa o djeci kako se nešto slično nikada ne bi ponovilo. Bezbjednost je na zavidnom nivou, policijski službenici redovno obilaze škole. Razloga za brigu nema, zaključuje Nadoždin. Tim za referalni mehanizam redovno se sastaje i na bilo kakvu pritužbu, prigovor, mislim da te probleme adekvatno rješavamo, ali evo vidite i sami, nikad se ništa ne zna. Na nama je da zaista se maksimalno posvetimo, posvećeni smo, ali zaista treba i dodatno, evo i danas je stigao i dopis Ministarstva prosvjete da se timovi urgentno sastanu, da se vidi stanje bezvrijednosti, da se ti neki stepeni rizika procjene. Ono što je sigurno da ćemo mi svi učiniti ono što je do nas, ne samo, ne daj Bože, ovakve stvari, nego bilo kakve stvari. Svako dijete mora kad ode od kuće da se osjeti zaštićenim, ali opet da podvučem, svi smo mi, znači, u jednom jedinstvenom sistemu, u jednom poslu, i mi i roditelji i šira društvena zajednica, i ponavljam, ključni cilj da ih sačuvamo i da ih izvedemo na pravi put.